iskoristio priliku prije svega da čestitam gledalcima Dan nezavisnosti 1. mart. Mi smo naravno ovdje u Nemeljskom slivu došli da obilježimo Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Inače to tradicionalno radimo svake godine u jednom od timova. Danas smo došli ovdje u Nemeljski tim. Kao što je poznato, naš tim u Nemeli je izuzetno vrijedan tim koji, evo, nekoliko kuća izgradio u Podrinju dole za naše povratnike. Organizovan su i ovdje na ovom području Nemeli. Nedavno su također uradili jednu kuću ovdje u saradnji sa udruženjem Oslonac iz Tešnja, što im se, evo, mi ispred udruženja zahvaljujemo. Također, kada god negdje nešto zatreba, oni su tu na usluzi. Naravno, to je misija između ostalog udruženja Prosvjetelj da svoje djelovanje širi kako širom Bosne i Hercegovine, tako i u svijetu gdje god Bošnjaka ima, i hvala Bogu u tome uspijevamo. Poznato je da Bošnjaci koji su se, evo, uslovno rečeno vratili na prijeratna ognjišta, poteško žive. Prije svega su diskriminirani, svjedoci smo posljednjih dešavanja u Srebrenici, pogotovo u osnovnoj školi, i po ponašanju njihovih učenika. Također, djevojčica je napadnuta samo zbog toga što je nosila hidžab. To su naše svakodnevnice s čim mi živimo, ali evo, mi nećemo posustati, ostajemo tamo da živimo jer je to naš toprak. Naravno, država Bosna i Hercegovina je trajna kategorija, ona je bila i bit će ako Bog da do sudnjeg dana. Mi smo tu da naše vrijeme, naš život obilježimo u duhu Bosne i Hercegovine, da budemo pravi domoljubi, i evo, kroz udruženje Prosvjetitelj to pokušavamo da realizujemo.